Gdje ste mi Arčevi, ovdje imamo čitanje za treći mjesec i ova čitanja su postala dosta astrološkija, jel, pošto ovdje imamo ovaj novi dek koji nam govori o svim kućama, ali isto tako i tranzitima, tako da ovo će nam dosta dobro služiti na ovome kanalu. I ovo je jedno od mojih prvih čitanja koje radim javno sa ovim dekom, tako da imajte strpljenja za mene, zato jer se stvarno trudim da ovo iskoristi na maksimum, ali će se svakako sa tim napredovat. I prvo ću ovdje izvući jednu kartu, ona će biti ta misterija na stolu koju ćemo pogledati tek na samome kraju ovoga čitanja. Nadajmo se da će nam spojiti sve ove kockice zajedno i jednostavno razjasniti na sliku o ovom čitanju malo detaljnije. Ok. Ostavit ćemo je ovdje. E sad, idemo se spojiti na ove vanjske energije, koje su zapravo pozadinske energije vašega života. U trećem mjesecu možemo vidjeti sa ovom peticom pentakli da zapravo postoji nekakav manjak koji napokon želite ispraviti u svom životu. Ovo može biti manjak recimo povodom financija, dok za mnoge pojedince ovo može biti manjak recimo u odnosima, što se tiče osjećaja, što se tiče ljubavi, što se tiče možda čak i pažnje, jel? Možda se osjećate ovdje dosta usamljeni. Svakako, da li to bilo jednim pojedincima za financije, drugim pojedincima možda nešto u odnosima, možemo vidjeti da ovdje postoji ta karta svita koja govori o završetku koji se iščekuje, jel? Kao da se ovdje iščekuje taj kraj tom periodu u kojem se osjeća manjak. Isto tako ovdje ima osjećaj za mnoge da ovdje postoji nekakva scena koja bi se trebala otvoriti povodom vaših resursa. Ali idemo mi pogledati ove astrološke energije kako plešu sa ovim vanjskim vibrama. Ok. Imamo ovdje petu kuću i vrlo je moguće mnogim pojedincima da se ova cijela situacija veže za neku osobu znak poznak ili mjesec love u vašem životu. Isto tako mnogima ovo može biti vezano zapravo za njihovu dicu, jel? Kao da se ovdje nešto radi povodom vaše dice ako ih imate. Ovdje bi moglo biti otvaranje nekakvih resursa. Resursa koji su možda bili manjak dosad, ili su bili ukinuti, ili na neki način nešto jednostavno nije bilo dato. Dok mnogima isto tako se ovdje radi o nekoj situaciji koja je poput dobre sriće, jel? Kao da se očekuje srića u nečemu, da će vam se nešto napokon ispuniti, da će se napokon nešto kroz tu sriću zapravo popraviti u vašem financijskom životu ili materijalnom općenito. Ajmo pogledati ovu dvicu pentakli na sredini. Na nju se spaja cijelo ovo čitanje. Ok. I ovo je nevjerojatno kako su ove karte točne, opet na izdjeće ovaj love koji se ovdje stvarno ističe masivno u ovome čitanju. Imam stvarno dojam da ovdje postoji neka osoba znak poznak ili mjesec love u vašem životu koja je vezana za ovu cijelu priču. Nekim pojedincima ovo može biti stvarno vaše dite koje je u tom znaku. Drugim pojedincima može ovo biti nešto u ljubavnijem smjeru s tim da ovdje imamo ovu dvicu kapova. Evo, tako da ako imate ovdje posla sa nekim lavon, mislim da postoji taj neki osjećaj kad će završiti ova samoća, taj osjećaj usamljenosti, ili kad će napokon završiti nešto neispunjavajuće u tom odnosu. Onako generalno rečeno, za svakog pojedinca ovdje sa dvicom pentakle imam dojam za to da morate biti dosta fleksibilni u trećem mjesecu, možda morate jednostavno raspolagati se svojim financijama na malo spretniji način i čak imam dojam za to da bi se mnogima mogle financije stvarno početi balansirati. Petica pentakli ovdje priča o tom nekom manjku koji postoji, dok dvica pentakli to bi bilo kao da se vaša financijska egzistencija napokon ispravlja. I da li je to ovdje kroz nekakav završetak, recimo nekom slučaju, ili mnogima zapravo kroz otvaranje nekakve nove prilike kroz koju zapravo bi materijalizam napokon mogao doći. I naravno popravi kvalitet vašega života.
S tým da ovdje imamo u četvrku kapova, nekako imam dojam da vam je ova situacija u životu stvarno dosadila i da se ovdje čeka taj neki preokret masivan, kao da čekate da se desi ta neka dramatična promjena. Mnogima je ovdje moguće sa ovim kraljem mačeva da je za ovo sve spojena još neka osoba koja bi bila poput nekog savjetnika, možda odvjetnika. Za neke pojedince ovo jednostavno je osoba koja je na neki svoj način autoritet ili ima recimo neku svoju diplomu. Možda baš ta osoba je radi ovdje masivan utjecaj na ova sredstva koja bi se trebala početi balansirati. Mislim da ovdje postoji taj neki preokret koji se dugo vremena čeka i sa princezom kapova kao da je ovo vezano za vašu maštariju, u smislu kao da ste u iščekivanju samo o tome fantazirali, jel, dok se čeka, stalno lebdili u oblacima, da li će napokon ovo nešto biti otvoreno za vas. Moram napomenuti, što se tiče dubanih energija za mnoge pojedince, oni koji su već recimo u nekakvim odnosima, mislim da je ovo scena u kojoj je recimo odnos dosadija ili na neki način te rutine koje vodite u tom odnosu. I sa princezom kapova, jel, ovo je, ajmo reći, emocija koja ladi, koja se gasi na svoj način. To možemo vidjeti gore ovdje sa dvicom kapova da ovo je vezano za nekakvo partnerstvo. Ajmo mi ovu sredinu razjasniti malo detaljnije. I opet izdjeće ovaj love, ovo je nešto nevjerojatno, mislim da ovo nikad nisam vidio. Znači imali smo petu kuću i onda dva puta zaredom ovo isto lavovo sazvježdje. Da li je ovo nekakva scena koju čekate možda već od prošle godine, 8. mjeseca, 7. možda se tu nešto začelo, napočelo i možda se čeka napokon u 3. mjesecu završetak toj nekoj sceni? Ovdje ova četvorka kapova mi se dosta ističe, jel, što se tiče ove energije lava. Jer četvorka kapova ona je na čekanju i ima stvarno dojam, ima taj osjećaj da se ovdje radi o tom periodu, jel, lavovog perioda iz prošle godine. Ali stvarno želim razjasniti ovaj toranj ovdje, s tim da je to jedina velika arkana u cijeloj toj sredini čitanja. Ok, imamo Kazime. Znači, ovdje se radi o preokretu koji je dramatičan, masivan, i ovo je kao preokret u situaciji u kojoj već dugo vremena ste se stvarno jako puno istrpljivali sa onim što ste morali raditi, šta god da ste poduzimali, kao da je na neki način kralo doslovno svu vašu snagu. Ali sva ova borba se nije dešavala uzalud, zapravo se sve ovo radilo da bi bili jači kasnije u životu, da bi bili recimo na neki način puniji resursa ili možda jednostavno da bi dobili kvalitet u životu u nekom drugom sektoru vašega života. Ovo je kao da se ovdje čeka taj toranj koji će napokon ispraviti mnogo stvari u vašem životu, pogotovo nakon svega onoga što vas je ostavljalo na dno. I stvarno imam dojam da je ovo mnogima vezano za materijalizam, za financije, dok drugima isto tako i za odnose. Ali imamo ovdje jednu scenu koja je dosta ključna, a to je da zapravo sa ovim vitezom mačeva vidimo da se morate boriti za to. Jer na neki način se ovo dešava komunikacijski, kao da morate argumentirati, jer se mora desiti nekakva masivna odluka, ili vaša ili tuđa. I znači ta neka komunikacija ili taj neki specifičan argument i ovdje doprinosi ovu masivnu promjenu. Idemo pogledati ovoga viteza mačeva. Ok, ovo je četvrti put da nas izbacilo sazvježdje lava ili ti sazvježdje tri puta i imali smo i petu kuću koja je lavova. Ovo nikako ne može biti slučajnost, ovo mi, nikad mi se ovo nije desilo.
Ne znam zašto, ali neki lav je ovdje ključan u ovoj cijeloj priči. Da li će kroz ovoga lava ovdje doći nekakav ispravak financija? Ili je ovaj lav nekako ključan na drugi način? Pogledajmo onu dvicu kapova gore. Dobro, lava nije izbacilo. Imamo Jupiter i on nam ovdje predstavlja energiju kad se čovjek širi, napreduje na neki svoj način, ali ovo je vezano za ovu dvicu kapova. Imam dojam da ovdje postoji u trećem mjesecu nekakva situacija koju ćete proslaviti sa nekom svojom bliskom osobom ili možda sa svojim poslovnim partnerima ako je ovo već vezano za to. Ovo je kao da u trećem mjesecu dolazi kraj nekakvoj masivnoj sceni koja se odugovlačila dugo, dugo vremena, donijela vas je na samo dno, da li financijski ili na neki način je kvaliteta vašeg života oštećena i jel ovdje možemo vidjeti da zapravo slavite, da ste ovdje zadovoljni, da je ovo dosta i vezano i za neku osobu i moguće je da baš specifično sa tom osobom ovo slavite. Svakako bih rekao da vezano i za neku osobu ovdje stvarno imate masivan razvoj i to dosta optimističan. Ajmo sad pogledati ovu misteriju na stolu. Četvorka mačeva mi ovdje daje dojam da se ovdje radi o nekakvoj sceni koja je vaša najveća briga u glavi nakon nekakve masivne poteškoće koja vam je bila nanesena. Ovo može biti da se dešavala nekakva emocionalna bol, povreda ili razočaranost na neki drugi način. I stvarno ste puno analizirali ovu cijelu scenu. Isto tako moram napomenuti, mnogima ovdje osjećam vibru kao da se zapravo analizira ta neka povreda, ta neka bol, ta neka štetočina koja je ovdje bila nanesena. I možda baš specifično sa tom analizom se ovdje napokon nešto ispravlja. Ajmo je pogledat malo detaljnije. Ok. A da, ovo je nevjerojatno. Ne znam uopće da li da nastavim snimat ovo, da jednostavno bacim karte na stol i kažem stop, jer nemoguće da nas se toliko puta vratila ova karta lava. I ova četvorka mačeva mi daje dojam, možda je ona doslovno vezana za tog lava, možda je taj lav neki ovdje bio povrijeđen ili od strane te osobe lava je došla ta povreda. On može biti bilo koja osoba, znak, poznak ili mjesec lav, može isto tako i predstavljati razdoblje prošle godine u 8. mjesecu, 7. mjesecu, da se ovdje nešto desilo. Ako ovo već nekim pojedincima ne govori specifično o identitetu te osobe, već u razdoblju zapravo. Ajmo pogledat generalnu energiju prema čemu sve vodi ova cijela vibra. Vajda neće lava izbacit. Ok, neće. To je predah. Imamo raka. Ovako sazvježdje na većinom govori o četvrtoj kući ili ti recimo obitelji ili kućanstvu. Može biti nekima vezano za nekretnine, ali mislim da se općenito ova cijela scena veže za dom, jel? Komfort isto tako i općenito bliske vaše osobe. Ali mi sad samo znamo da će ovdje nešto u kućanstvu biti jako važno, da ovo čini i utjecaj generalan na vaš dom i obitelj. Jel? I s druge strane imamo drugu kuću koja zapravo ovdje predstavlja materijalizam, posesiju, predstavlja financije, predstavlja općenito sigurnost i imam dojam za to da zapravo rezultat generalan vodi prema obiteljskoj sigurnosti ili kućanskoj sigurnosti. Mnogi će isto tako i držat posesiju nad većom svotom novaca. Na neki način se ovdje radi o nekoj isplati. Ne kaže nužno da svakome će ovo sve završiti u trećem mjesecu. Zapravo misli da se ova priča načinje u trećem mjesecu. Kad će doći rezultati, svako pojedincu naravno može biti drugačije, ali vidimo prema čemu vodi ova generalna vibra. Ajmo sad pogledat neki savjet za ovaj cijeli slučaj.
I on mi daje dojam da se ovdje radi o nekakvim karmičkim lekcijama koje ste trebali naučiti kroz svoje zadnje razdoblje ili općenito nekakav duži životan ciklus. Ovo je lekcija koja će vam služiti dalje u životu. Moguće je da su mnogi morali proći nekakvo dno dna da bi na neki način mogli sjajiti kasnije kad se dignu na sami vrh da to koriste na maksimum. Ali čak imam dojam za to da mnogi ovdje stvarno imaju kao taj neki skaretaj novi, kao da im se sprema potpuno drugi smjer u životu. Mislim da bi jarčevi u 2023. godini trebali stvarno doći na bolju kvalitetu života, isto tako i sigurniju, i na neki način mislim da u 2023. će biti taj neki nužan, specifičan moment koji ćete zapravo pamtiti u životu i kao da je to bio taj neki skaretaj kad je vaš život stvarno postao bolji, kad je vaš život uvatio drugačiji smjer. Tako da, jarčevi moji predivni, nadam se da se osvidilo, meni je ovo bomba čitanje za jarčeve. Svakako, ako želite povući više informacija za cijeli taj mart, slobodno pogledajte svoj znak po znak ili mjesec. Jarčevi, želim vam se najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se!